Prigodnim poklonima predsjednica Nacionalnog savjeta Slovaka Libuška Lakatoš juče obradovala tri učenika prvog razreda osnovne škole Sava Šumanović u Erdeviku koji pohađaju nastavu na slovačkom jeziku. Ona se ujedno zahvalila lokalnoj samoupravi na zalaganju u očuvanju jezika ove nacionalne zajednice. I nama mnogo znači što smo uspjeli, znači da otvorimo još jedno odjeljenje na slovačkom jeziku. Ja sam već i malo pre rekla da eto, mi Slovaci koji živimo ovdje u Srbiji i poštujemo našu državu koja nam je jedna jedina, od rođenja smo valjda u nekoj maloj prednosti pa pričamo i srpski i slovački kao maternji jezik. Država u kojoj živimo nam je dala mogućnost da se obrazujemo na svom maternjem jeziku. I naravno da to treba iskoristiti. A za tu mogućnost smo mi samo bogati, kao što sam već i konstatovala i rekla, pričamo dva jezika od rođenja. Eto mogućnosti da otvorimo još jedno odjeljenje u osnovnoj školi u Erdeviku na slovačkom jeziku. Nacionalni savjet se uvijek trudi da pomogne školama shodno svojim mogućnostima, da li su to neka sredstva da bi se kupilo nešto za školu, da li je to pomoć učenicima. Ovog puta smo se odlučili da i tim učenicima poklonimo neke knjige kako bi im eto ulepšali sam početak školske godine, ali isto tako i da ih motivišemo sa određenim financijskim sredstvima kako bi roditelji imali malu pomoć pa ta sredstva iskoristili na najbolji mogući način ili za školske potrebe ili već za ono što je potrebno njihovim učenicima. Iz Nacionalnog savjeta Slovaka roditeljima mališana uručeni su ugovori o jednokratnoj financijskoj motivacionoj pomoći u visini od 10.000 dinara. Pomoć će dobrodoći, a evo zašto su roditelji odlučili upisati svoju decu u slovačko odjeljenje. Prvenstveno smo odlučili zbog toga što smo Slovaci i mi smo pohađali javnu nastavu na slovačkom jeziku, a što se tiče finansijske pomoći iskoristit ćemo za knjige. Mi smo prvenstveno uzeli knjige za srpsko odjeljenje, pošto nismo znali da li ćemo dobiti odjeljenje ili nećemo. Međutim, sada kada jesmo, tu će se nešto refundirati i dokupit ćemo slovačke knjige. Značaj dalje nastave na slovačkom jeziku u ovoj ustanovi prepoznali su i u Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, upravu, propise i nacionalne manjine. Meni je danas posebno drago što sam u školi u Erdeviku, koja u svom sastavu ima i odjeljenje učenika koja pokazuje nastavu slovačkom jeziku i gde su mi posredovali dali odobrenje za rad i upravo izvođenje nastave. Vidi se i raspoloženje roditelja, direktora, nastavnog osoblja, tako da mi je drago da smo podržali i mogu reći odgovorno da u svim sredinama, ne samo ovdje u Erdeviku, nego na celoj teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, se pridržavam tog pravila da svim nacionalnim manjinama izlazimo u susret, da imaju mogućnost da neguju i svoju tradiciju, jezik, kulturu i sve ono što pripada određenim nacionalnostima. Praćenje nastave na maternjem jeziku mališanima daje nove mogućnosti. U ime škole svima koji su se založili da se otvori slovačko odjeljenje zahvalila se direktorka Snežana Lazić. Veliki je to uspjeh za ovu školu, naročito ne samo zbog jezika, zbog kompletne kulture, pevanja, svega onoga što treba da se očuva kao u jednoj zajednici koja, kao što je Erdevik. Ovom prilikom predsjednica Nacionalnog savjeta Slovaka direktorki škole uručila je novi laptop. Nakon obilaska škole, predsjednica Lakatoš sa koordinatorkom Odbora za obrazovanje Svetlanom Zolnjan i predstavnicima opštine Šid posjetila je Slovačko kulturno-prosvetno društvo Erdevik i tom prilikom predsjedniku društva uručila pomoć u visini od 50.000 dinara.